Drina, rijeka Drina i snimak iz 94. mislim da je bio, pored Drine, kad stoji na desnoj obali zamišljen i sva ona energija tih ljudi koji su odrasli, imali smo priliku čuti djeca sa Drine i djetinstvo pored Drine koje je Zajma Imamovića, mojeg oca rahmetlo, obilježilo i iz tih razloga je 90. godina, mi smo rođeni u Sloveniji, ja i brat, vratio se i pješice iz Sarajeva je došao. Kad smo došli u Sarajevo ovdje na rijeku Drinu i mojoj majci je rekao, sutka, snalazi se, ja sam otišao, vidite dalje. Ja moram dole biti sa tim narodom, sa tim ljudima. I to je ono što su i građani Goraža prije godin dana pokazali sa obalom utvrdom koliko njima rijeka Drina zapravo znači. I to je ono što mi u genima svojim nosimo. Pokušavam današnju generaciju objasniti zapravo kakvi su to ljudi, muškarci, bili tada. Kakvi smo mi, moje generacije, tada mladi, kakvi su nam uzori bili. Takvih ljudi, takvih nas ovdje u Bosni i šta su nam sada postali uzori. Moje poznanstvo počelo je negdje, u stvari početkom rata, počeo je rat. Upoznali smo se negdje na Osanci. Kad sam došao kući majke, kažem, rekao, našao brata. Kako brata? Rekao, zove se Zajm koji ja. Toliko je bio opčaran umjetnošću, sportom. On je bio skroz drugi čovjek naspram, recimo, napoleonskog stava kakvog je imao u gradu Goraždu. On kuda bi išao, vjerujte mi, možda to zvuči malo čudno, ali prozori se otvarali i mahali. Samo da se jave, komadante, komadante. Ja bih ga pitao, ko momčić, Zajme, jel sve u redu? Hoćemo li preživjeti ovo? Ma, bolan, u redu, ne sekiraj se, ba, ovo ne može nikad. Goražda nikad ne može pasti. Veseljak bi, Boga, u duši. Ali ozbiljan kad treba. Njegova izreka čuvena, ne ubija svaki metak. Sa tako teškim ranama i sa radom koji smo mi radili bez anestezije, bez ičega naživo, mi nismo čuli ni jedan jauk. U tom je ušao i Zajm. Ja sam ga tad, ono, nisam čak ni znala dovoljno lik njegov, ali sam nešto znala da je to on. I pitala sam ga samo, od čega su vam komandante ovi vaši borci satkani, jauka nismo čuli. Ako postoji među borcima, neka mi svi borci oproste, i živi i rodbine mrtvih heroja Bosne i Hercegovine, ako postoji simbol koji simbolizuje Bosnu kako mi svi žalans želimo, a nemamo još uvijek, to je Zajm Imamović. Čovjek koji je sanjao Bosnu, u kojoj će svi građani biti sretni, u kojoj će svi građani biti ravnopravni i u kojoj će svi građani biti ljudi koji jedni drugima idu prema sa osmijehom. Ne može se to riješiti, to je nešto što se čuti, to se ne može ispričati. To mi i sad osjetimo, ko je bio sa Zajmom rahmetli, koga je poznavao i sad osjeti u duštu. To se čuti, to nemaš riječi, to boli iz danas. Jer je nekako došlo to pred sami kraj, ono. I ja samo kažem, zašto nije ostao živ, drugačije bi sigurno borci živjeli u ovom gradu, nego što sad doživi. Ali ima jedna utjeha. Evo, rodio se prije nekoliko mjeseci Zajm Imamović. To je njegov unuk, koji je dobio ime po njemu. Znači, rađaju se Zajmi, rađaju, rodilo se puno djece. Imamo puno djece koje su ostale iz naših poginulih boraca i šehida koji imaju već svoju djecu. Ova Bosna mora živjeti. Biće puno heroja od Krajine do Goraža. Tako da vjerujem sve generacije koje dolaze. Samo ne smiju zaboraviti.